zakon o upravljanju državnom imovinom i po tom zakonu kako sad stoji, iako on mora proći saborsku proceduru, postoji mogućnost amandmana, ja isto planiram neke stvari dodati kao saborski zastupnik da probamo to dodatno poboljšati taj zakon. Po tom novom zakonu sve zgrade vrijednosti do 1,5 milijuna eura, a koje su u vlasništvu države, znači konkretno u vlasništvu države, ministarstvo, nema više ministarstva državne imovine, nego je to sad ministarstvo graditeljstva, pa kod njih dio vezan uz državnu imovinu. Sve te zgrade do 1,5 milijuna eura će se dati gradovima i županijama na upravljanje. Tu nažalost ne ulaze državni stanovi, tu ne ulaze vjerojatno niti MORH i njegov dio, dakle samo ono sve što se nalazi pod državnom imovinom, mislim se radi o nekih 40.000 nekretnina na području Republike Hrvatske i to je jedna dobra prilika i za grad Bjelovar i za našu županiju da ubrzamo procese oko tih nekretnina koje su nažalost nisu atraktivne, one su obično sve dosta zapuštene, ali grad Bjelovar, evo i sad smo pokazali da znamo kako možemo i sa našim novcem i s europskim novcem obnoviti zgrade, pa čak i zgrade koje su u vlasništvu upravo države. Tako da, mislim da je to sjajna prilika za gradove i za županiju. Grad Bjelovar kao najveći grad u županiji će dobiti direktno tu mogućnost, a svi ostali gradovi po tom prijedlogu zakona trebali putem županije. Dakle, županija će dobiti na upravljanje za sve ostale gradove u županiji te vrijedne nekretnine. Dakle, radi se o upravljanju, ne u vlasništvu, nego u upravljanju, s tim da će se čak moći gradovi i županije dogovoriti sa državom konkretnih nekretnina da se one čak i prodaju i postojeće neki čak i modeli kako će se podijeliti novac između gradova, države i županija. Tako da, evo, jedva čekamo taj zakon upravo zbog toga što i u Bjelovaru imamo jako puno takvih zgrada i mi stvarno imamo puno problema jer obično su te zgrade ili prazne, ministarstvo ne može sve to obraditi, to je ogromna količina nekretnina. Nema bolje načina, nema bolje, i tu sam se isto kao saborski zastupnik zalagao za taj zakon, jer iz perspektive gradonačelnika, što će ti nekretnina koja ti je na području grada, o kojoj možda ni država ne zna da ju ima, ona je prazna, zjapi prazna, jako puno takvih nekretnina imamo. I evo, ja se nadam da ćemo sa tim, grad Bjelovar će sigurno znati kako iskoristiti potencijal tih nekretnina i kako putem nekog europskog fonda takve nekretnine obnoviti. Svi mi znamo više manje koje su to nekretnine, ali kažem, trebaš još biti jedno vrijeme strpljivi da se ne zalatavamo, jer kažem, za sad po sadašnjim uvjetima 1,5 milijuna eura vrijednosti, sve što je iznad 1,5 milijuna eura, i to ne govorimo samo o zgradama, nego i o zemljištima i tako dalje, doći na upravljanje gradu Bjelovar. I MORH ima tu dosta... Ima i MORH i tu ima i dosta stvari koje nisu još razjašnjene, ko šta s kim, jer jedno je kad vi u gruntovnici imate da vam piše da je neko vlasnik, a drugo je da li je to stvarno tako i stvarno stanje. Tako da evo, mi se već sad pripremamo polako za taj zakon, ja vjerujem da će on biti izglasan. To ministarstvo od ministra Bačića, on je položio, rekao bih, velike nade u taj zakon i sam sam osobno zajedno sa HNS-om i njihovima sudjelovali smo u kreiranju toga, dao sam neki svoj doprinos nekim svojim iskustvom kao saborski zastupnik i stvarno se veselim tom zakonu. Mislim da će on biti jako dobar. U užem dijelu grada, baš u Bjelovaru, koliko imamo ti zgrade? Imamo ih puno. Evo, recimo, ja ću vam samo jednu reći, za nju moramo vidjeti u kakvom je ona stanju i gruntovnom, i pravnom, formalno pravnom i tako dalje. To je recimo jedna od nekretnina na koje grad Bjelovar bacio pik, a to je nekretnina, dakle, odmah do Vodotehne, gdje je bila, ako se ne varam, stara konjanica, Đurđevačka konjanička pukovnija, dakle to je zgrada koja u ovom trenutku je jako zanimljiva, zaštićena je kao kulturno-povijesno blago i naravno smo mi zainteresirani za takvu nekretninu, tu smo čak već razgovarali i sa husarima da i njima na neki način damo jedan određeni prostor gdje bi oni mogli imati svoj prostor, ali cijeli taj kompleks bi bio pod veleučilištem i tu mi imamo namjeru da napravimo stvarno nam pravi mali kampus. Tako da, to je jedna dugoročna priča, ali vidjet ćemo prvo kad zakon stupi na snagu, da li će stupiti na snagu, koje će biti možda eventualno još dodatne izmjene. Kažem, i sam ću se tu potruditi kao saborski zastupnik da se određene stvari stave, jer ovo je zakon koji stvarno može revolucionizirati u biti cijelu tu priču oko upravljanja državnim nekretninama. Mi znamo da imamo i jako puno državnih stanova koji su prazni,
koji, evo, evo sad primjerice jedan prostor gdje, evo sad sam se sjetio još druge zgrade, primjerice mislim da tu nekakvih 30-40% je grad vlasnik, otprilike 40% je država vlasnik, 20% privatnici, to vam je zgrada termosana. Sad ćemo s lijeve strane imati prekrasnu zgradu koju ćemo obnoviti, s desne strane će biti ova derutna. Tako da smo i grad Bjelovare zainteresirani, već smo pokrenuli određene procedure kako na koji način da probamo riješiti i tu zgradu, da i tu zgradu probamo obnoviti. Jer to je ulazak u naš grad, u centar grada i prvi nekakav doticaj bilo kakvih turista sa našim gradom i tu ćemo se isto u idućih nekoliko godina pozabaviti sa tom lokacijom. Ova zgrada što ste rekli do vodotehne, ili ona prazna potpuno ili ima tamo stanara? Ima stanara. Mislim, ne znam da li ima stanara, da li tamo ljudi žive, a u svakom slučaju ima privatnih osoba koje su vlasnici tih stanova i tu će grad Bjelovar vjerojatno ići u razgovore sa tim osobama. Međutim, tu je najveći 40 do 50% te zgrade drži država. Jedan manji dio je grad Bjelovar i ostalih nekakvih 20% su stanari. Tako da ćemo probati naći tu rješenje. Recimo imamo jednu zgradu koju smo, mislim smo igrali sad 1/1, mislim da je to gotovo, dakle zgrada starog zatvora i onda je nastavak na stari zatvor. Tu zgradu je grad kupio, sad smo mislim da smo uspjeli sad to već i tamo su bili oni stanovi što ste tako, pričali. Tako, tamo su bili stanovi, jer jednostavno kad stari zatvor obnovimo, ostaće ovaj dio koji je u jako lošem stanju i tu ćemo ići isto tako tu zgradu probati obnoviti. To je ipak sam centar grada. Okay, hvala. Nema pitanja? Nema. Ništa, vidimo se. Ja sam mislio Šobić, ali sad smo zvali Milanović, valjda u ovome vojarni. Ste vi bili tamo? Kako? Zvanožić. Ne znam, ja sam čuo Milanović. To je Milanović.